Dobran, dragi se Maši. Naša današnja tema nastavlja se na jučerašnju. Jučer smo radili predikatnu rečenicu, danas ćemo raditi subjektnu rečenicu. Prije nego što počnemo sa samom temom, opet ćemo se malo vratiti na složene rečenice, ponoviti osnove, pa ćemo onda ići na samo gradivo. Dakle, podsjećam vas, složena rečenica sastoji se od najmanje dvije surečenice, njih prepoznajemo po predikatima, moraju dakle imati najmanje dva predikata i mogu se slagati ili nezavisno, dakle tako da su surečenice jedna od drugoj neovisne, a mogu se slagati i zavisno. Mi trenutno proučavamo ovu drugu vrstu, drugu skupinu složenih rečenica koje su zavisno složene rečenice i one se uvijek sastoje od glavnog, od glavne surečenice ili glavnog dijela i zavisne surečenice ili zavisnog dijela. I taj zavisni dio, podsjećam, ponaša se prema glavnom dijelu kao neki njegov rečenični dio. Zato su i nazivi zavisno složenih rečenica slični nazivima rečeničnih dijelova, pa se takve rečenice nazivaju subjektna, predikatna, objektna, atributna i tako dalje. Što se tiče rečeničnih dijelova, podsjećam opet, postoje glavni i sporedni, glavni je predikat i subjekt. Predikat je srce rečenice koji kazuje ono što subjekt radi, a subjekt je dakle onaj koji vrši tu radnju koju smo izrekli u predikatu. Dakle, subjektna rečenica očito će biti rečenice, sad već to možemo i pretpostaviti, to će biti rečenice u kojima će zavisni dio biti kao subjekt glavne surečenice. No, pogledat ćemo to u našem udžbeniku i proći od početka do kraja, pa si možete uzeti udžbenik za hrvatski jezik. Treba će vam svakako vaša bilježnica, ova papirnata bilježnica i neki pribor za pisanje, jer ćemo bilješke pisati u bilježnicu. I treba će vam i radna bilježnica za vježbu. Na 87. stranici u udžbeniku imamo temu subjektna rečenica. Ako u glavnoj surečenici nedostaje subjekt, potraži ga u zavisnoj surečenici. To je isto jedan od načina kako možemo prepoznati zavisno složenu subjektnu rečenicu. Ako u glavnoj nema subjekta, možda je subjekt izrečen u zavisnoj surečenici. U tome ćeš znati da je riječ o zavisno složenoj subjektnoj rečenici. Pročitat ćemo tekst, pa idemo dalje. Bog u metrou je naslov teksta. Metro, ako netko ne zna, još to je gradska podzemna željeznica. U Hrvatskoj mi nemamo metro, ali u većim gradovima svijeta postoji metro. Možda je netko, ako je posjetio koji grad, možda se je vozio u podzemne željeznici. I katekizam, isto tako znate da je priručnik za pouku kršćanske vjere, to znate iz vjeronauka. Kad Bog sazna preko svojih specijalnih službi što se sve zbiva na zemlji, u metrovu, odluči sam skoknuti dolje da izvidi situaciju. Na klupu sjede neka druga žena u pratnji maloga djeteta. Dječak je bio nestašan kao većina dječaka. Tražio je sitan novac da ubaci u automat. Majka je rekla ne. Jedan put, drugi put, treći put. Na kraju popusti i dade novčić. Bog nije bio iznenađen. Znao je već odavno da onaj tko moli prima, tko traži nalazi i da se na kraju uvijek otvaraju vrata čovjeku koji uporno kuca. Dječak se vrati, pregršti pune karamela i pristupi Bogu, pa ga pogleda bez ustručavanja ravno u oči. Znam tko si ti, reče dijete. Baš si simpa, znaš, mnogo si draži nego u mom novom katekizmu. Hoćeš karamelu? Bog uzme jednu, a dječak pođe majci, ne čekajući ni najmanje hvala. Sva su djeca ista, pomisli Bog. Odmah pogode tko sam.
daju ne čekajući ništa za uzvrat. Doista sam imao pravo kad sam rekao da treba biti poput djece ako ljudi žele ući u kraljevstvo nebesko. Napisao je Gilbert Le Mouel u knjizi Bog u metrou. Mi se naravno nećemo baviti Bogom, barem ne onako kako se bavite na nastavi iz vjeronauka, ali mnoga su književna djela napisana i mnogi filmovi snimljeni o zamisli da Bog dođe među nas u našu svakodnevicu. Temeljno je pitanje takvih djela bili nas to potaknulo da budemo bolji ljudi nego što jesmo. Kakav god bio ishod naših razmišljanja, ostaje činjenica da biti otvoren i jednostavno poput djece znači graditi dobre odnose s ljudima oko sebe. Jedna od rečenica kojima autor oprimjeruje dječje osobine glasi tko moli, prima. I upravo je to rečenica koja će nam biti prva rečenica u temi subjektne rečenice koju ćemo malo pobliže promotriti. Dakle, rečenica je vrlo jednostavna po na izgled, onako na prvu. Sastoji se samo od tri riječi, međutim to je složena rečenica i to je zavisno složena rečenica i to je, pretpostavljate, subjektna rečenica. A zašto? To ćemo sad objasniti. Prvo je osnovno kako znamo da je rečenica složena. Znamo po tome što ima najmanje dva predikata. Tu su nam predikati moli i prima. Dakle, jedna je rečenica tko moli, a druga je rečenica prima. I one su onda dakle, spojene u zavisno složenu subjektnu rečenicu. A zašto možemo reći da je to zavisno složena subjektna rečenica? Pa zbog toga, ako se okrenete na 88. stranicu, to ćete vidjeti. Vidimo da se ta rečenica sastoji od dvije surečenice, glavne i zavisne. Možda još za sad ne znamo vješto otkriti koja je glavna, koja je zavisna surečenica, međutim, s vremenom to će nam postati sve lakše i lakše, jer ćemo znati neke, da tako kažem, cake, neke fore, neke sitnice po kojima možemo prepoznati koja je rečenica glavna, koja je zavisna. Ovdje nam je mogao pomoći zarez, jer znamo da se zarez piše kod inverzije u zavisno složenoj rečenici. Pa ako se radi o inverziji, onda je uvijek, znači u inverziji je uvijek na prvom mjestu zavisni dio, pa onda ide glavni. Tako da ova druga surečenica mora biti glavna ako imamo zarez koji razdvaja dvije surečenice u zavisno složenoj rečenici, jer zarez se redovito piše kod inverzije. Zato je tko moli i zavisna surečenica. Ona je uvrštena u glavnu surečenicu, piše ovdje, na mjesto subjekta. Dakle, surečenica tko moli zapravo je vršitelj radnje ili subjekt rečenice prima. Jer mi možemo reći umjesto tko moli, možemo to zamijeniti baš pravnim subjektom, onim običnim subjektom kakvog smo već susretali u prijašnjim razredima, u prijašnjim satima hrvatskog jezika, kad smo govorili o subjektu, to je naprosto neka imenica. Znači, umjesto tko moli, mi možemo reći molitelj. Jer onaj koji moli, to je molitelj. Ako kažemo molitelj prima i pokušamo odrediti u toj rečenici rečenične dijelove, reći ćemo za molitelj da je to subjekt. E sad, ako molitelj proširimo u surečenicu tko moli, dobili smo surečenicu kojom izričemo subjekt. Eto, dakle, cijelom rečenicom možemo izreći vršitelja radnje druge rečenice. I takva je rečenica, takva se rečenica onda naziva subjektna rečenica. Dakle, kad nam je zavisni dio subjekt glavne surečenice. Promotrit ćemo još primjera. Imamo rečenicu tko traži nalazi. Da bismo došli do rečenice ovog zavisnog dijela tko traži, morat ćemo postaviti pitanje tko nalazi. Jer ko je onaj koji nalazi? To je onaj koji traži. Dakle, tko traži je zapravo odgovor na pitanje tko nalazi.
A znamo da pitanje tko ili što postavljamo kad želimo doći do subjekta. Sjetite se, subjekt je onaj dio rečenice koji je uvijek u nominativu i koji izriče tko vrši radnju ili što vrši radnju ako nije živo. Ovdje nam je subjekt izrečen zavisnom surečenicom, tko traži, a subjekt taj isti tko traži može biti i izrečen jednom riječju ili imenicom, tražitelj. Dakle, tko traži možemo preoblikovati u tražitelj. I kako zapravo mi možemo otkriti subjektnu rečenicu? Pa ako ju možemo preoblikovati u subjekt, znači da je to subjektna rečenica. Tražitelj nalazi, ovdje nam je subjekt tražitelj. Eto. Ili poznato mi je da si dobar, možemo se pitati što je poznato. Odgovor je da si dobar, ovdje nam je subjekt izrečen zavisnom surečenicom da si dobar. A to da si dobar mi možemo zapravo i preoblikovati u običan subjekt, znači bez u skup riječi ili jednu riječ bez predikata. Poznata mi je tvoja dobrota. Tko vrši radnju, to jest što vrši radnju u ovoj rečenici, jer dobrota nije živo, pa ne možemo reći da dobrota odgovara na pitanje tko, nego na pitanje što. Dakle, što vrši radnju u rečenici poznata mi je, pitamo što je poznato i odgovor je dobrota. Dobrota je poznata. Tu je subjekt izrečen jednom riječju. Dakle, subjekt može biti jedna riječ, može biti i surečenica. Sad kad smo to vidjeli, možemo uzeti svoje bilježnice, pa ćemo zapisati naslov subjektna rečenica i zapisat ćemo ispod naslova definiciju zavisno složene subjektne rečenice. Ona nam je ovdje. Ovdje nam je napisana zavisno složenu rečenicu u kojoj je zavisna surečenica uvrštena u glavnu surečenicu na mjesto subjekta, nazivamo subjektna rečenica. Pa se možete stisnuti pauzu i napisati tu definiciju. Kad ste ju napisali, možete još napisati i način na koji dođemo do nekog zaključka kad promatramo rečenicu, da bi ta rečenica mogla biti subjektna rečenica. Zavisna surečenica u subjektnim rečenicama odgovara na pitanje za subjekt, tko ili što vrši radnju. Dakle, kako otkrivamo subjektnu rečenicu? Postavljamo pitanje koje inače postavljamo da bismo došli do subjekta u jednostavnoj rečenici. Isto pitanje postavljamo i za subjektnu rečenicu. Dakle, to nek bude vaša druga natuknica. Stisnite pauzu i to zapišite. I onda možete zapisati ova dva primjera na stranici, koja je to stranica 88. Dakle, ova dva primjera tko traži nalazi i poznato mi je da si dobar. Ovo sve ovdje lijepo si prepišite kao primjer u svoju bilježnicu i to će biti vaše bilješke. Već smo rekli kod predikatnih rečenica da ih ne prepoznajemo po veznicima, iako sve zavisno složene rečenice su vezničke rečenice. Dakle, one imaju neku vezničku riječ ili veznik ili neku drugu riječ koja vrši službu veznika. Dakle, to mogu biti odnosne zamjenice, mogu biti prilozi, može biti veznik da. Međutim, zapravo sve zavisno složene rečenice manje više kao vezničke riječi koriste upravo zamjenice, priloge i veznik da. Tako da naprosto ne možemo ih prepoznavati po tim veznicima, pa onda ne moramo niti pisati veznike zavisno složenih rečenica, ali eto, možete staviti čisto natuknicu da je zavisno složena rečenica veznička. To nek vam bude posljednja natuknica. Kao što vrijedi za sve ostale zavisno složene rečenice, za predikatnu tako i za subjektnu, pisanje zareza je isto za sve zavisno složene rečenice. Dakle, zarez ne pišemo kod normalnog poretka surečenica. Glavna, zavisna, nema zareza. Međutim, ako je inverzija, prvo zavisna pa onda glavna, pišemo zarez. Tko je otvorena duha, zarez donosi radost. Zašto zarez? Jer je zavisni dio
Dakle, ova subjektna surečenica je tko je otvorena duha. To je vršitelj radnje, glavne surečenice donose radost. I zbog toga što je ta rečenica u inverziji, u njoj je zarez. Dakle, samo kod inverzije pišemo zarez. To je to. Za domaću zadaću riješit ćete radnu. Radna na stranici 84. Opet je zadataka dosta. Dvije, tri stranice. Riješite sve zadatke. Ako koji zadatak ne znate riješiti, ako vam nije jasan, molim vas, u Teamsima napišite koji zadatak nije jasan, što nije jasno, da bih vam mogao pomoći. Nemojte mi se javljati u chat s takvim stvarima. To sam već i jučer napomenuo. U chatu onda drugi neće vidjeti, o čemu smo raspravljali, i to moje nekako dodatno objašnjenje koje možda treba svima, neće svi čuti. Dakle, nemojte biti škrti, napišite ono što ne znate, napišite o Teamsima, tako da onda objasnim, pa da bude svima možda jasnije, jer možda više vas nešto ne razumije, možda neke stvari nisam dobro objasnio, ne znam. Evo, pitate ako nešto nije jasno. I samo hrabro rješavate zadatke, ne morate fotografirati radne bilježnice, to ću vam sve pregledati kad nam ova kriza završi u školi. Okay? Vidimo se sutra, sutra ću vam pripremiti neke zadatke za ponavljanje, vježbanje predikatne i subjektne rečenice, dakle igrice u Word Wallu, tako da si još dodatno onda sutra i tijekom vikenda sve skupa malo vježbate i ponovite. Pozdrav!